2017. godine izglasan je zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom, i to nakon dugogodišnjeg lobiranja prije svega organizacija poljoprivrednih proizvođača. Unio je brojne novosti u lancu opskrbe hranom, te za posljedicu imao nekoliko visokoprofilnih slučajeva u kojima su prije svega trgovački lanci kažnjeni zbog nepoštene prakse. Do sada je naplaćeno više od 700.000 eura kazni, a jedan je trgovački lanac upravo danas dobio kaznu u iznosu od 132.000 eura. Za sudenac je utvrđeno u postupku koje agencija provela da je nekoliko nepoštenih trgovačkih praksi utvrđeno. Između ostaloga nije poštivao ugovorne odredbe obveznog sadržaja ugovora što se tiče određivanja cijene i također, što sam spomenula, rokovi plaćanja i još druge dvije nepoštene trgovačke prakse. Tako da to je nije do sad najviše. Najviša kazna je bila za Spar, ali ovaj je recimo u višem rangu. Zakon dakle postoji, no u njemu se još uvijek pronalaze rupe, a mnogi ga se i ne pridržavaju. Ima stoga i brojne kritičare, te je prošao kroz nekoliko izmjena, od kojih je posljednja na snazi od ožujka ove godine. Najčešće nepoštene trgovačke prakse tiču se rokova plaćanja. Još uvijek znači da se plaća dužem roku od 30 dana za pokvarljive prehrambene proizvode, te 60 dana za ostale proizvode. Zatim nedostaci koji se tiču same forme i sadržaja ugovora koji je propisana zakonom o zabrani nepošteni trgovački praksi, znači da neki element ugovora nije propisan koji je trebao biti, opći uvjeti poslovanja, nedovoljno određeno mjesto isporuke. To su ovako možda do sada bile najčešće u našim rješenjima. U Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, a koja je od samih početaka uključena i koja je lobirala za uvođenje zakona o nepoštenim trgovačkim praksama, ističu kako bi se trebalo ići i korak dalje. Smatraju kako bi se trgovce trebalo bolje nadgledati na razini Europske unije. Poljoprivredna komora inzistira na tome da bi na europskoj razini postojala direktiva i na tome se uvelike radi da bi taj neujednačena praksa u ostalim zemljama članicama EU, a vidimo da dosta kršenja nepoštenih trgovačkih praksi dolazi nam importirano iz drugih zemalja, da bi se to stavio na jednu europsku direktivu i da bi na taj način olakšao puno sam proces u trgovini hranom, ali ne samo hranom, nego svim ostalim poljoprivrednim proizvodima. Aktualnosti u provedbi zakona o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom bile su glavna tema danas održane konferencije organizacije tijela koje je nadležno za provedbu zakona, Agencije za zaštitu trgovačkog natjecanja te Osječkog pravnog fakulteta. Kroz dva panela moglo se čuti koje sve prednosti donio ovaj zakon od svoje primjene, na koji način su se uredili odnosi između dobavljača i trgovaca kupaca, koje su to najčešće nepoštene trgovačke prakse u nekoliko primjera, a sudjelovali su i kolege iz susjedne Slovenije. Na ovaj način smo zapravo htjeli ukazati na važnost ove tematike i potaknuti važnost edukacije o zaštiti tržišnog natjecanja općenito, a posebice o zakonu o nepoštenim trgovačkim praksama i njegovoj praktičnoj primjeni. Općenito, pravila tržišnog natjecanja imaju jednu vrlo važnu ulogu u očuvanju unutrašnjeg tržišta Europske unije i 4 temeljne tržišne slobode, jer iako Europska unija počiva na principu slobodnog tržišnog gospodarstva, moguće je da u interesu nekog višeg općeg javnog interesa ograničiti volju ugovornih strana. Dodao je kako se na Osječkom pravnom fakultetu teme zaštite tržišnog natjecanja te zakona o nepoštenim trgovačkim praksama obrađuju ne samo kroz kolegije trgovačkog prava i prava društava, već i kroz izborni kolegij prava tržišnog natjecanja. Uz to na pravo je u tijeku provedba već drugog projekta s tematikom tržišnog natjecanja, u okviru kojeg će se uskoro održati još jedna velika konferencija na ovu temu.